Zahvaljujem onima koji su mi dali privilegiju i čast da mogu u ime ovih giganata 40-godišnjaka muzičke škole u Širokom Brijegu, profesora doktora Milijana Sesara, kad sam gledao danas što je sve u životu učinio, što je sve sagradio, rekao sam si: Zdravko, moraš barem biti kao Milijan Sesar. I ja obećajem vama, obećajem njemu, da ću biti u životu pokušat biti Milijan Sesar i u dijelu i u onome svemu što je on učinio za našu širu zajednicu i za Široki Brijeg. Pa onda evo dolazi i ova nagrada, kruna svega, nagrada i zlatna plaketa gradskog vijeća i općine Široki Brijeg. Pogledajte vi te dvije stvari. Tamo ne daju Dinamu nagradu za 100 godina, tamo žele da čelnika Dinama i Dinamo zatru, a ovdje hrvatski ponosni narod kaže: nećete razbojnici, mi volimo Mamića, mi volimo Dinamo, mi volimo Hrvatsku. Bio sam sinoć na misi na blagdanu Velike Gospe i koristim priliku sada da gradu Širokom Brijegu čestitam njegov dan grada i blagdan Svete Gospe. I slušao sam misu. Prvo kad sam dolazio pred crkvu, mislio sam da sanjam. Puno sam ja svetišta obišao i u Hrvatskoj i u svijetu. Puno misa prisustvovao, ali malo kad sam osjetio da mi je Bog dodirnuo kao sinoć. Naime, bilo je toliko mladosti i shvatio sam da nitko ne može hrvatsko sjeme zatrt, jer je toliko mladosti koja je jučer deminirala, bilo je tamo starih ljudi, neka naših staraca, ali koliko mladosti, koliko hrvatske budućnosti. I onda kad sam vidio onu propovijed onog fratra, pustio sam suzu, plakao sam ko kišna godina. I vjerujte, gradonačelniče, naravno da se živi od kruha, naravno da se živi od radnih mjesta, obrazovanja, ali ništa brže nije i veće za promociju grada Širokog Brijega, hrvatskog naroda u Herceg Bosni i hrvatskog naroda u čitavoj Bosni, nego što to može promicati sport. I nadam se samo da će se u Hrvatskoj u dogledno vrijeme još pojaviti jedan Franjo Tuđman kojim će Hrvati u Herceg Bosni i ljudi iz Herceg Bosne biti na prvom mjestu. Nadam se da nikad više neće biti na čelu Hrvatske ljudi koji će se ograđivati od naroda u Herceg Bosni. Evo ovdje vidim moje prijatelje, moju suvraću, gospodina Ljubića, gospodina Čolaka i sve druge ovdje političare. I neka mi ne zamjeri jedan od najuspješnijih ljudi u hrvatskom političkom životu, župan međimurski gospodin Posavec, koji dolazi sa koalicijskog potencijala lijeve strane. Ljudi, svi koji nemate hrvatsko državljanstvo drugo, uzmite ga, kucnuo je čas. Moramo izaći kao jedan na ove izbore. Nemojmo više dozvoliti da sudbinu nas građana Hrvatske, nas građana Hrvata u Herceg Bosni, u Bosni, da kroji neko drugo. Dođite svi do jedan na hrvatska birališta i dajte glas, pa znate kome. Kaže premijer današnji, mi ili oni. Pa ko ste to mi? Pa ko si ti to mi? Ko ti daje pravo da ti uzimaš da si ti mi, a da smo svi mi oni? E pa sad izađemo, pokažemo ko smo to mi. I druga stvar, zadnja stvar, kad sam spomenuo gospodina Ljubića, gospodina Čolaka i sve druge predstavnike našeg naroda, političari koji odgovaraju za nas, nemojte se dijeliti. Kažu ljudi da je različitost bogatstva, ali nemojte nikad dozvoliti, pretvorite se samo u jednu stranku, Hrvatsku stranku Herceg Bosne, Hrvatsku stranku hrvatskog naroda u Bosni,
Jer samo tako ćemo ispuniti ciljeve koje je danas artikulirao ovdje gospodin Čolak. Samo tako ćemo konačno napraviti da hrvatski narod bude ono što je jedino normalno, da bude jedan od tri ravnopravna naroda ove nam države u kojoj se nalazimo. Bog živio s vama, Bog vas blagoslovio i neka vam uvijek nad vama bude zagovor Gospel Širokog Brijega. Hvala vam puno.